Bok svima smema i dobrodošli u moj novi video. Za danas sam vam pripremila jedan Get Unready With Me video koji ću iskombinirati zajedno sa svojom njegom lica. Točnije pokazat ću vam kako skidam šminku, s čim skidam šminku i kako njegujem kožu lica nakon cijelog dana. Nakon što provedem cijeli dan u školi, volim na večer se kratko posvetiti svojoj koži, tako da možemo odmah krenuti na video. Prvi korak, naravno, je skinuti šminku. Točnije ostatke šminke koji su mi se već na pola skinuli kroz cijeli dan. Isto tako napišite mi ako želite vidjeti kako se šminkam za školu, točnije neki malo prirodniji make-up koji možete nositi svaki dan u školu. Prva stvar koju koristim za skidanje šminke je micelarna. Koristim ovu od Alverdea. Ovo je micelarna za normalnu i mješovitu kožu i sa mirisom limete i jabuke. Nju u zadnje vrijeme najčešće koristim. Sad kad sam skinula svu šminku, uzimam Foreo. Ovo je Luna Mini 3 uređaj za čišćenje lica. I kako bi još uklonila bilo kakve nečistoće s lica, koristit ću njega zajedno sa ovim Microfoam Cleanserom. Foreo koristim već dobrih mjesec i pol i stvarno sam oduševljena. Koža mi stvarno bude jako glatka poslije njega i super očisti lice, tako da definitivno moje preporuke. Ja ću sad samo lagano namočiti lice i onda krećem na Foreo. Sad kad sam gotova s Foreom, idem se samo na brzinu umit i onda možemo nastaviti sa ovim dijelom njege kože. Evo sad kad sam oprala i osušila lice, lijepo mi je čisto i sljedeća stvar koju stavljam je ova Ultra Sensitive krema, isto od brenda Alverde. Ovo ste već mogli vidjeti da stavljam i prije šminkanja, tako da stvarno mi je super za sve. I mogli ste primijetiti da većinu, točnije skoro svu kozmetiku koju koristim od brenda Alverde, zato što je to prirodna kozmetika, a naravno moramo paziti šta se stavljamo na kožu, pogotovo na lice. I zadnja stvar koju koristim u svojoj rutini, a to je ova krema, zove se SOS serum, isto od Alverdea, i nju stavljam samo ako imam neki prištić negdje ili kad trebam da mi nešto hitno prođe. Onda uvijek ovo stavim preko noći, kao što sam rekla, samo na neke prištiće ili nepravilnosti, nju ne stavljam na cijelo lice. I to je bila moja kratka skincare rutina, mislim da stvarno nije prekomplicirana, a iskreno ne volim si ni ja komplicirati previše život, pogotovo kad sljedeće jutro moram u školu i nemam svaki dan sad previše vremena posvećivati se nekoj posebnoj njezi, ali mislim da je ovo bilo stvarno skroz jednostavno i ako imate bilo kakva pitanja još, slobodno mi ih napišite u komentare. To je bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svidio, obavezno lajkajte, komentirajte i pretplatite se na kanal. Bok svima i vidimo se u mom sljedećem videu.